Ja sam bokvica, još se nazivam i trpucem. Ljekovita sam jer liječim kašalj i sve dišne organe. Znanstvenici su otkrili da stvaram averziju kod pušenja, što znači da sam sve češći sastojak preparata za pušenje. Može se me cucjati i mogu služiti kao oblog za zub. Također pomaže mi životinjama. Zelene sam boje i narastem do 50 cm visine. Bogomolke obično žive na travnicima. Bogomolci glava pomiča s velikim izbočenim očima, a ticala su im duga. Prvi prsni kolutić im je jako produljen i omogućava pomicanje glave u svim smjerovima. Izvanredno su dobro prilagođene okolišu. Mogu mijenjati boju tijela što ih čini nevidljivim. Duljina tijela im je najčešće između 40 i 80 mm. Ženke su veće od mužjaka. Hrane se kukcima koji su manje od njih. Poznato oko 2200 vrsta bogomolci.